Dakle, očito je da je za ulazak u vladu potrebno ili biti korumpiran, sudjelovati u kriminalnim aktivnostima ili prihvatiti da o njima moraš šutiti. Podsjetit ću samo da je u utorak Plenković rekao da će kroz prozor izbaciti onoga ko bi glasao protiv svojeg kolege. To je bila potpuno jasna poruka svima u vladi. Neću da zucnete o bilo čemu što se događa. Anušić je prije nekih mjesec dana vrlo hrabro govorio o tome da u slučaju Barbarića imamo aferu Plin za cent, imamo situaciju da ga je nadležno državno tijelo prijavilo za kazneno djelo bespravne gradnje i da to nije prihvatljivo. Jučer, na sjednici odbora, nakon što je prihvatio biti dio Plenkovićeve vlade, odjednom potpuno druga priča. I što drugo protumačiti, osim da je čovjek za ulazak u vladu bio spreman skinuti gaće.